Početna rečenica romana Plivač Ivice Prtenjače izvrsno je štivo, ali i lingvometodički predložak na kojemu ćemo razmatrati na koji su način izraz i sadržaj teksta tjesno povezani. Riječ je o samo jednoj rečenici, ali ona toliko prati misaoni tijek onoga što se u njoj izriče, da ćemo to dubinski analizirati. Poslušajte najprije rečenicu i čitajte sa mnom. Tek kad su mu gladne i smrznute ribe počele gristi onu tanku kožu oko kostiju na stopalima, kad su ga hladne ruke iz dubine počele stezati oko gležnjeva i pružati prste prema njegovim koljenima, kad su ga stale povlačiti u zemlju spore krvi, ledenih kaplji koje se jedva pokreću kroz zatvorenu petlju krvotoka, kad je snažno kroz tu hladnoću, kroz niske oblake iz kojih je počela sipjeti tiha kišica, stvarajući na površini vode mnoštvo koncentričnih krugova koji su se sudarali i raspadali pred njegovim očima, osjetio je miris mora pomiješan s peludom i ovčjim izmetom. Čučnuo je, oprao masku, nabio je preko neuredne i guste kose, hitro poravnao disalicu i bacio se u plitki bezdan, još u zraku, zamahujući rukama i otiskujući se od obale kao bjegunac. Vjerujem da ste vi gotovo ostali bez daha čitajući ovu dugačku rečenicu koja se eto tako proteže na cijelom ovom zaslonu i da ste pratili pokrete ovog plivača koji se eto bori sa hladnom vodom kroz koju pliva i pritom se i osjeća kao bjegunac. Već sam na početku rekla da rečenica izvrsno prikazuje kako tijesno povezati odabrani izraz, izričaj sa željenim sadržajem. Jedna rečenica ovdje je potrebna da se prikaže duljina te bitke s morem, svi ti zamasi i tek trenutak kad je doista hladnoća prevladala i počela zapravo trgati plivačevo tijelo, tek tada će on krenuti u pličak. Pogledat ćemo kako se osnovni sadržaj rečenice odgađa, zato što je naravno riječ o inverziji i na početku se nalazi niz zavisno složenih rečenica, i to vremenskih. Prva je riječ u ovom slučaju ovdje zanimljiv modifikator tek, koji nama daje naslutiti da je prije tog tek nešto se zbivalo i da je to nešto dugo trajalo. I to najavljuje i zavisni vremenski veznik kad. Tek kad? I što kad? Tek kad su mu gladne i smrznute ribe počele gristi i onu tanku kožu oko kostiju na stopalima. Znači, to je prva rečenica. Pa druga, kad su ga hladne ruke iz dubine počele stezati oko gležnjeva, i s njome je povezana ova drugi dio zavisni, pružati prste prema njegovim koljenima. Pa opet kad? Kad su ga stale povlačiti u zemlju spore krvi ledenih kaplji, pa onda unutar nje još umetnuta jedna ova atributna rečenica, koje se jedva pokreću kroz zatvorenu petlju krvotoka, pa onda opet još jedna sa vremenska kad je snažno kroz tu hladnoću, kroz niske oblake iz kojih je počela sipjeti tiha kišica, stvarajući na površini vode mnoštvo koncentričnih krugova. Tu smo sad opet imali ovu atributnu rečenicu iz kojih je počela sipjeti kišica i onda još s njome povezanu ovu prikrivenu rečenicu koja ima ovaj prilog sadašnji stvarajući i onda još jedan nezavisno složeni veznik koji spaja ove dvije surečenice, sudarali se i raspadali pred njegovim očima i tek na tom mjestu zapravo završava ovaj
zavisno složeni niz i dolazi glavna rečenica. Osjetio je miris mora, pomiješan s peludom i ovčjim izmetom. Dakle, ovaj miris koji je u središtu rečenice, snažan i specifičan. Kad je to osjetio, dakle isplivao je, onda je čučno, sad slijedi niz kratkih rečenica, oprao masku, nabio je preko neuredne guste kose, hitro poravnao disalicu i bacio se u plitki bezdan. Još u zraku, zamahujući rukama i otiskujući se od obale, i onda ovaj završni, dodani dio koji nije rečenica, a zapravo je ključan kao bjegunac. Cijela ova početna rečenica govori nam o tome da će u romanu biti riječi o nekoj vrsti bijega, o plivanju kroz život, koje može biti zapravo plivanje kao borba za taj život, jer vidimo da je sadržaj takav da se spominje skelet, kosti, gležnjevi, prsti, koljena, dakle taj koštani dio našeg tijela koji drži to tijelo je gotovo ohlađen, a onda s njime je povezan i fiziološki sustav krvi i limfe koja se to ispod hladnoće također usporila i jedva pokretala. Dakle, taj krvotok se jedva pokretao. Sa hladnoćom u tijelu i u vodi povezana je i hladnoća krajolika, jer vani pada sitna, tiha kišica i nebeska voda spaja se sa površinom morske vode i tako zapravo nastaje jedna cijelina svijeta u kojemu je naš pripovjedač zarobljen i iz kojeg se nastoji osloboditi, ali opet to ne može. I sve njegove sljedeće radnje koje su u ovim jednostavnom rečeničnom nizu koji slijedi nakon zavisno složenih surečenica, slijedi nekakva trka, bitka za oslobađanjem i bijegom. Vjerujem da ste čuli da se ovakve višestruko složene rečenice nazivaju još i periodom. To je doista odličan naziv zato što upućuje na to da on traje i da se odgađa njegov završetak, i period kao vrsta diskursa sastoji se od svih onih elemenata koje ste učili o rečenicama, od nezavisno složenih surečenica, zavisno složenih surečenica, umetnutih rečenica poput ovih atributnih rečenica, prikrivenih rečenica koje se zapravo najavljuju sa ovim glagolskim prilozima sadašnjim i zapravo površinski nisu rečenice, ali dubinski strukturno gledano one jesu rečenice i mogu se raspisati u rečenice i zato ih i unutar rečenice odvajamo zarezima. Na ovom primjeru možemo također uvidjeti kako pravilno razdvojiti rečenične dijelove zarezima u inverznom redoslijedu i opet ih razigrati sa ovim sastavnim veznicima. Kad autor želi malo ubrzati situaciju, onda dodaje i stavlja ove glagole jednog do drugog, poput ovih sudarali i raspadali se pred njegovim očima, da bi na kraju ostavio za kraj kao iznenađenje izdvajanje iz ove jedne pravilne cjeline, naknadno dodani dio, ove poredbeni dio, poredbenu rečenični član kao
bjegunac. I sad ćemo mi dakle dalje s iščekivanjem čitati ostatak romana da vidimo zašto se je pripovjedač tako osjećao. Predlažem vam da posudite roman, pročitate ga i donesete svoje vlastite zaključke. Želim vam ugodno čitanje, a na njega ga pozivam i ovom naslovnicom knjige koja je doista zanimljiva i prekrasna. Lijepo vas pozdravljam.